Crteži tri prizora s aktovima i ženska glava nastali su 1906. u Beču. I to ne kao pripremna studija, već samostalno umjetničko djelo. Triptih prikazuje tri etape ljudskog života. Mladost, zrelost i starost, oblikovane kao metafore u kojoj je glavni motiv tijelo. Iako su takve teme česte, Meštrović u pojedine prizore uvodi inovacije. Tako u mladosti varira motiv djeteta i majčine dojke, a u starosti usahli muški organ. Ova su dva motiva krajnje oprečna, a središnja scena predstavlja borbu kao glavno obilježje zrelog života. Idući crtež tematizira prolaznost, simboliziranu tijelima koje pužu prema nepoznatom i muškarcem nemoćnim da im se priključi. Prostor je vječna priroda kroz koju ljudski element samo prolazi. Posljednji prizor s aktovima je posljednji sud. Meštrović i ovdje odustaje od naracije, a naguranim tijelima koje se prepliču u agoniji samo dočarava strah, očaj i uzaludnu borbu, jer uzrok tog stanja ostaje nepredočen. Crtež ženske glave zapravo je profil Meštrovićeve majke. Lice je zatamnjeno u kontrastu sa svjetlom maramom, kao što je i život seljanke često bio crn. Meštrović je na vrlo malom formatu i bez suvišnih detalja prikazao psihologiju i karakter svoje majke. Sva četiri crteža pokazuju preciznost linije u detaljnoj deskripciji, ako je ona u funkciji teme, što se osobito uočava na triptihu, ili sumarnost i slikarsko sjenčanje, kad naraciju i opis zamjenjuje ilustriranjem psihološkog stanja.